Evo, mjesto je Kaonik, rijeka Lašva. Možete i sami vidjeti, danas je 16. svibnja. Evo kako izgleda to. Voda, to jest rijeka Lašva, je još uvijek velika. I moramo reći da izgleda i čak zastrašujuće. Kuće su ugrožene, vjerojatno su podrumi već puni vode, a šteta, to će se tek znati kad ovo sve prođe.